Bio je dug i naporan dan, ali konačno donekle sunčan pa se išlo po žuljeve na teren i sad je vrijeme da porazgovaramo o Bitcoinu. Ali prvo, poruka svima onima koji su sad kliknuli na video i čekaju da im serviram nekakvu informaciju s kojom će se na brzinu moći ostvariti velika dobit i postati bogat preko noći. Mislim, ne preko noći. Hajde ono, barem unutar nekakvog razumnog vremenskog perioda, na primjer do kraja tjedna. Mislim, imam taktiku, postoji formula, ali je ne dam. Jer nije ti ovo dobrotvorna udruga, socijalizam ili čak komunizam. Ovdje su ti neki jednakiji od drugih i ako shvatiš poantu priče i počneš koristiti svoj bogom dan mozak za donošenje svojih odluka, a ne za traženje degenerika po internetu koji će ti prodat tu formulu pa ćeš ti onda povuć par crta na čartu i lupit paj gumb i postat bogat preko noći. Ako je to što tražiš, samo izađi iz videa i uzmi sa sobom i svoj subscribe, možeš ostaviti jedino dislike i za to ću te nagraditi s besplatnim savjetom, a to je pročitaj prvo Alkemičara, autora Paula Coelha. Možda se vratiš. Razmetni sinovi i čeri uvijek su dobrodošli jednom kad im vrijeme oduzme većinu života. Pa što ćete vi koji ste sad ostali zapravo čuti? Pa čut ćete moje mišljenje na osnovu prikupljenih činjenica, naravno iz drugih izvora, a potom na osnovu odrađene provjere i dodatnog istraživanja, moj zaključak zašto je sad bolje biti u Bitcoinu nego bez njega. Si kupil Bitcoina? Ne, to je za budale, dudek. S toga nikdar niš ne bo. Bolje ti je te peneze itak potrošiti na ibere i gemiš. Hoj idemo na jene, pa se tam pospominamo o bitnim stvarima itak, a ne o tem jebi veter poslima. Moje ime je Darko Novak. Zapravo volim snimati YouTube videe, ali s obzirom da od tih videa nema kruha, izbacujem ih kad stignem. Ili bolje rečeno, kad smatram da je vrijeme, jer imam nešto korisno za reći. U ovih svojih 43 godine naučio sam da je potrebna samo jedna ideja, samo jedna dobra informacija kako bi vam se život u potpunosti promijenio na bolje. Pa stoga i ne vidim smisao izbacivanja velike količine videa kako bi mogao životariti od vašeg uloženog vremena u gledanje. Ili još gore, kupnje kristalne kugle koja proriče budućnost, a koju prodajem ispod u linkovima. I ako sad odeš i naručiš dvije kugle, kao bonus ću ti poslati i informaciju kad i koliki će biti all time high Ethereuma. A besplatno će biti poslan izvještaj o prilici života ako odeš i kupiš dionice Coinbase-a i PayPala. Nemojte, molim vas, trošiti svoje vrijeme na bedastoće i fokusirajte se radije na jednu stvar i educirajte se o njoj. Jer kad shvatite kako funkcionira, vi nećete morati vjerovati, vi ćete znati. A sve ostalo je samo pitanje vremena i jeste li ovladali svojim emocijama ili niste. Cilj ovog kanala i svega što planiram oko i s njime je u konačnici izgraditi razumnu zajednicu koja je svjesna kako stvari stoje i u kojoj će potom svi imati koristi, jer će baš svaka osoba doprinositi. A da bi u tome uspio, stvarno mi nije potrebno 100.000 subscribera. I sad, ako si se prepoznao, puno bi mi značilo kad bi se pretplatio na kanal, jer sadržaj će dolaziti nekad prije, nekad kasnije. Uglavnom, uvijek kad bude trebalo da stigne. Jer poanta je baš kao ona od Lao Tse-a, osnivača taoizma. Put od 1000 milja počinje jednim korakom. I sad, kako ne bi morali sva ta prljezganja i artikulirano povraćanje koje mi se zna ponekad desiti u videima slušati, uvijek se potrudim da vam ispod stavim timestamps, pa ćete biti u mogućnosti odabrati dio u video koji vas zanima, jer vaše vrijeme je dragocjeno i ne bi ga trebali trošiti olako. Jer
Bolje ćete ga utrošiti ako odete raditi fundamentalnu analizu Coinbase-a i PayPal-a. A moje vrijeme koje trošim na izradu ovih videa omogućuje mi firma po imenu Zetramont. Ona je trenutno moj najveći cashflow gdje sam ujedno i vlasnik, pa je samo fair da je spomenem kao sponzora ovog kanala, ali i mojih žuljeva od lopate. No nemojte krivo razumjeti, volim to raditi i izrazito mi zabavno pruža uslugu postavljanja umjetnih travnjaka i umjetnog zelenila kao zaštitu od pogleda, jer proizvod je izrazito ekološki osvješten i feedback kupaca i korisnika naših usluga je nevjerojatno dobar. A to mi strašno puni baterije. Zetramont radove možete provjeriti na web stranici Zetramont.hr i pratećim društvenim medijima. A sad, konačno krenemo s onime zbog čega ste i došli, barem vi koji ste ostali. A to je odgovor na pitanje, hoće li me Bitcoin pretvoriti u bogataša? ETF, Exchange Traded Fund, i to Bitcoin ETF, i to ne bilo koji, već spot. Ako nisi ništa razumio što sam sad rekao, onda imamo problem. I dobro je što si u ovom videu, a ne nekom gdje ti sad pokazuje kako da otvoriš trade na mjenjačnici uz puta 10 polugu, a račun moraš otvoriti samo uz depozit za margin call. Moglo bi biti da si ovo još manje razumio, ali ovo ćeš sigurno razumjeti. Bogati su bogati samo zato što ne prodaju svoju imovinu jednom kad je steknu. Od samog početka ovog kanala, možda čak i u svakom od videa, govorim vam da je potrebno nekako dograbiti se Bitcoina. Da ste me slušali samo ovu proteklu godinu i otišli makar na Crypto.com aplikaciju, čije usluge i sam koristim i snimio sam čak i nekoliko videa na kanalu kako koristi tu aplikaciju, i kupili Bitcoin, vaša investicija porasla bi preko 100% od inicijalnog uloga. Trenutno je i jako aktualna promocija cilja kupnje jednog Bitcoina, što se promovira kao nekakav minimum koji bi garantirao pozamašno bogatstvo unutar srednjeročnog perioda ulaganja, dakle od 5 do 7 godina. Da, samo nitko vam ne želi reći onu drugu stranu priče, a to je da ovu promociju guraju ljudi koji su već bogati i imaju malo više od jednog Bitcoina, jer znaju da kad dumb money, mi mali ulagači, takozvani retail ili dumb money traderi, kupimo, vjerojatnost da ćemo prodati je ogromna. Prodat ćemo ga ako budemo imali sreće s profitom, velikim. A prodajemo ga i s gubicima, u većini slučajeva. Pa stoga i s pravom pogrdni naziv dumb money. Let's drink to that. Apropo, jeste li pogledali film Dumb Money o Wall Street Bets i GameStop fijasku? Ako volite ove stvari, onda će vam film biti odličan. A nakon što pogledate i mnoge stvari puno jasnije. Jedno će onima malo starim glazba ići na živce, barem na početku filma. Kraj se popravlja. Uglavnom, mali investitori, s posla na posao ljudi, će ga prodat, ovako ili onako. A spomenuo sam ranije činjenicu s kojom se razlikuju bogati od ostatka svijeta. A to je da se stečena imovina nikad ne prodaje. Pogotovo ne za fiat lovu, papirnati novac. Trgovanje s nečim, u ovom slučaju s Bitcoinom, i povremeno uzimanje profita nisu i nikad neće biti ista stvar. Zapravo, uzimanje profita je prva stvar koju bi trebali naučiti ako se upuštate u svijet investiranja, ali je nažalost zadnja stvar koju naučimo, jer nam je za uzimanje profita potrebno iskustvo. Spot Bitcoin ETF, što zapravo laički prevedeno znači kupnja Bitcoina za cash po tržišnoj cijeni u trenu procesuiranja transakcija, ali kroz tvrtku koja ima registrirani fond koji je ponuđen na nekoj tržnici burzi koja se bavi prodajom financijskih derivata. On omogućuje kupnju Bitcoina ljudima koji nisu tehnološki pismene osobe, jer se sve svodi ali bukvalno na posjetu banci, gdje ćeš na šalteru za osobnog bankara pucki ili dečecu objasniti da si ti čula ili čuo za nekakav tamo Bitcoin i da ga sad hoćeš malo kupiti, jer naravno banci vjeruješ. Pa za ime Boga miloga, pa država ti garantira da će ti do 100.000 nečega vratiti sav WC papir.
novac, ako se nešto grozno desi, propast banke ili pak kaznam, hiperinflacija. Već sad sigurno znaš kud to vodi jer razmišljaš sa svojom glavom i jasno ti je kao dan da će odobrili se ETF spot trgovanje u Americi, cijena Bitcoina porast. Povrh svega, valja znati da SEC, američka državna organizacija koja je zadužena za regulativu burzi koje trguje vrijednosnim papirima, te papirnate stvari, trenutno stoji pred zidom i ETF se mora odobriti jer odugovlače odobrenje već godinama i sad im je ponestalo žutih kartona. I ako žele odbiti otvaranje ETF-a, mogli bi im se desiti, točnije ima par velikih igrača koji će ih sigurno prijaviti i tužiti, pa će imati tužbe za vratom. Ako pogledate ovaj članak s portala The Block, saznat ćete da i sam JP Morgan očekuje da će SEC odobriti nekoliko spot ETF-ova u Americi i to vrlo skoro, unutar par mjeseci, jer od 12 prijavljenih, popis možete vidjeti na CryptoReverovom Twitter kanalu, 10.1.2024. je finalni rok za odobrenje ARK BTC ETF-a od Cathie Woods. Mislim, ima tu i drugih rokova, kao ovaj od Hashdex i Franklin, čiji prvi rok je zakazan za 17.11. Dakle, danas, petak, kad sam objavio ovaj video. No to mi se čini manje vjerojatno, ali ipak, poanta priče je da će se SEC naći pred tužbom nekih poprilično velikih titana, kao što su BlackRock i Fidelity, bude li i dalje tvrdoglav po pitanju odobravanja spot ETF-a u Americi. Sad, rok koji je kritičan je ovaj od ARK kompanije koji se mora odobriti do 10.1.2024. godine i većina sad smatra da će to biti i datum kad će u Americi zaživjeti taj famozni spot ETF. I onda će SEC, kako bi izbjegao probleme s ostalim učesnicima, odobriti svih 12 komada. I tako će krenuti novi Buy the Rumor, Sell the News event. Meni osobno je sve ovo već dovoljno da bi bio u taboru za. Ali samo da se razumijemo. Svi smo ovdje odrasli. Ja nisam financijski savjetnik. Ja samo iznosim svoje mišljenje. A ti, ako već planiraš nešto uraditi, to jest poduzeti korak i kupiti Bitcoin prije nego ti bude prekasno, to radiš na svoju vlastitu odgovornost. Ali možda je i bolje da pričekaš kraj videa jer neke stvari će sjest na svoje, vjeruj mi. Dakle, odobrenje Bitcoin spot ETF-a u Americi je dobar razlog za posjedovanje Bitcoina. Nisam rekao sad da odeš i da kupiš, čekaj kraj videa. Mnogo uvjerljiviji razlog po meni, a ja sam svoje istraživanje i analizu odradio i ono najbitnije u cijeloj ovoj priči i video, ja znam svoje financijsko stanje i mogućnosti. Meni je najuvjerljiviji razlog za biti na bull, na Bitcoin bull strani, omjer rizika i dobiti. Razmisli malo, kad? Nije sad više ako, kad? Već je kad odobre Bitcoin spot ETF, odmah je tu 12 prijavljenih kandidata koji će krenuti sa svojim reklamnim kampanjama prodavat, ne zato jer vole Bitcoin, već zato što će prigrabiti ogromnu zaradu na naknadama. A tu su i naši prijatelji, prikriveni kapitalisti u komunističkom ruhu Kinezi, koji sad već lagano paničare, ako je sudit po Cointelegraph članku, jer im Hong Kong također ubrzano donosi promjene u zakonima kako bi odobrili ETF, jer mušterija ima puno kojega se žele dokopati. A onda opet, kad sve to krene, zar ne mislite da će lagano krenuti i razni mirovinski fondovi i neke od velikih tvrtki, pa čak i same banke prilagođavati svoje postojeće aplikacije na kojima već i onako klikom prebacujete digitalni novac, kako bi vam omogućili sigurno držanje Bitcoina. Baš kao što će to u većini slučajeva odraditi Coinbase za svojih 12 prijatelja u Americi. Coinbase ima veliku bazu podataka i činjenica je da 52 miliona Amerikanaca već posjeduje kripto, pa sad ako kroz ovaj članak
preletite samo letimično, shvatit ćete da će Coinbase u cijeloj toj priči prigrliti jako puno naknada. Pa je možda vama koji niste sigurni u kripto i Bitcoin dobar hedge. Idemo sad malo u zlatne vode. Volim zlato kao robu prije svega zbog hrvatskog zakona po kojem ono ne podliježe plaćanju poreza prilikom kupnje i prodaje, pa je dobro imati koju polugicu sa strane kad zagusti. Zlato je također tek nedavno dobilo svoj ETF, točnije u 2004. Imate na kanalu i video u kojem sam se malo detaljnije pozabavio idejom ulaganja u investicijsko zlato, pa ga možete pogledati. Gore u desnom kutu bi se sad trebao pojaviti link. Zlato je po mom mišljenju obavezno sastavni dio vašeg portfelja i dovoljno je da budete u njemu sa nekih 5%. A sad, što se zapravo desilo zlatu kad je odobren njegov ETF i kakve to veze ima s Bitcoinom? Prvo, ovdje možete vidjeti na ovom chartu s Matt Hoganova Twitter kanala, nakon odobrenja u 2004. pa do danas cijena zlata je porasla preko 400% i zadržala se na tim razinama. A ono najbitnije je tu shvatiti koliko velika je postojala potražnja za njime, za tim tipom imovine. Jer zlato se smatra vrlo stabilnom i sigurnom imovinom. A ovdje tu čak nije ni riječ o fizičkom zlatu, jer s ETF-om je manja gnjavaža, imaš samo papir i ne moraš se mučiti, skladištiti i osiguravati. I sad, sve to još kad čujete od direktora globalne makroekonomije iz Fidelity-a, kako Bitcoina naziva eksponencijalnim zlatom, možemo s pravom zaključiti da je to samo još jedna od pozitivnih činjenica koja će pomoći snažnom pozicioniranju u Bitcoin bull stranu. Dakle, barem neki pišljivi 4x, 4x ako je suditi prema zlatu. Gospodin Timer, makrodirektor iz Fidelity-a, nam je također pripremio i lijepi dijagram u kojem pokazuje gdje vidi Bitcoin s obzirom na omjer rizika i dobiti. A to je potpuno drugi svemir, ne galaksija, svemir. Mislim, gledajte, može se desiti da SEC i dalje ne odobri. To je sad ono... Šema kad razmišljam o bear scenariju. Što je najgore što se Bitcoinu može desiti? Pa po mojem je nekakva korekcija od 30 do 50%. I što je 50% naspram Forex? I dalje sam i s tom lošom vijesti u bull taboru. Ponajprije zato što nam statistika pokazuje da se 2/3 sveg Bitcoina nije makla iz svojeg novčanika punu godinu dana. Znači, ljudi drže i čuvaju ga kao svoju zjenicu oka. I bez obzira što je Bitcoin vrlo rizična investicija, i svjesni su oni toga, ali svjesni su i omjera s druge strane. Da, istina je da je Bitcoin jako nestabilan, ali toga su već svi svjesni i nikog više to previše ne muči. Jer ako pogledate i ovaj grafikon s kojeg možete usporediti nekoliko financijskih proizvoda, vidjet ćete da je u protekle 2 godine Bitcoin imao pullback od 54%, ali mu je rast bio preko 80%, pa i više, jer je to stari podatak. A pogledajte samo zlato, i ono je jako dobro u omjeru rizika i dobiti. U 2 godine korekcija 1%, a rast 22%. Ali zlato je staro tržište, a Bitcoin je novi sjaj, novi predmet koji sjaj i kojeg će svaka svraka prigrabiti i odnijeti u svoje gnjezdo. A ti ćeš na kraju pričat svoje unučadi kako si bio marljiv crv i igrao na sigurno, jer keš je kralj. A onda opet priča može ići ovako. Djeco, uložio sam sve u Bitcoin, sve što sam imao i sad nemamo ništa za jest. Ne znam baš za ovu zadnju priču. Malo mi je sve to skupo otišlo predaleko. Kripto se sve više i više ugurava sve pored društva. Imamo već pregršt financijskih alata i svakim danom sve više ljudi posjeduje neku od kriptovaluta. Iz toga smatram da je sad bilo koje vladi na svijetu gotovo nemoguće zaustaviti kripto. Poanta priče je samo koji su to tokeni i coini koje se isplati posjedovati. Uz sve to navedeno, kripto ETF koji je odobren od SEC-a već postoji, samo što je to kripto futures ETF. To vam je tradanje kad se dogovarate na kupnju ili prodaju nečeg u budućnosti, pa imate opcije i futures. Ali to je za neki drugi video, jer trgovanje opcijama je itekako zabavna stvar.
Ovdje samo želim naglasiti da sva infrastruktura već postoji i da je već jako puno ljudi u Americi uključeno u nekakav oblik trgovanja s kripto. Imate kod njih Robinhood aplikaciju koja osvaja američke savezne države kao od šale. I nedavno su svoju uslugu za trgovanje s kriptovalutama ponudili i u Nevadi. A i sam Fidelity je već duže vrijeme prisutan na tržištu sa svojom ponudom kriptovaluta svojim 37 miliona malih korisnika. Tako dakle da je gašenje kripta u Americi, ili bolje rečeno ako ga netko iz političkog tabora želi zabraniti sad, gotovo nemoguće, jer su na pomolu izbori, a milioni koji drže kripto su glasački listići, pa nije baš pametno upuštati se u tu špekulaciju. Neki će sad primijetiti da spot ETF-ovi već postoje i da ih dosta država već nudi kao opciju za posjedovanje. Da, istina, imate ga u Kanadi, Njemačkoj, Brazilu, Liechtensteinu, Australiji i kao što sam gore napomenuo, uskoro i u Hong Kongu. Ali ta tržišta, usporedivo s američkim tržištem, su kao zrno pijeska na plaži i tek kad stvari zarolaju u Americi, kreću bujice. I na sve to približava nam se i Bitcoin halving, gdje će se smanjiti za pola nagrada za rudarenje. I za kraj, što smo sad iz svega ovog zaključili? Sad kupiti Bitcoin kad je ovako porasao bilo bi ludo, zar ne? Bolje da pričekamo malo da padne pa ćemo ga onda kupovati. Pa jesi li ti lud? Pa više ga nikad nećeš moći kupiti jer će na milion dolara po komadu. A onda opet ne bi bilo ni tako ludo pričekati jer fakat kad odobre ETF-ove, BlackRock i slične zvijeri neće to moći samo tako odmah pokupovati. A uz to, tu kolo je one glupe informacije na koje sam ja nasjao, ali kasnije saznao da ne moraju oni imati i posjedovati Bitcoin kako bi mogli nuditi ETF. I onda će opet cijena zdrobiti za 50% kad ne bude bilo volumena, pa ćemo lagano ući. A i njima samima je bolje da je cijena što niža kad se odobri ETF i krenu u reklamne kampanje ovima koji još nisu ni čuli za Bitcoin, ali za fondove ETF-ove jesu. I još tome i vjeruj tim kompanijama, lagano će over the counter ili ti ga OTC odraditi svoje. Gledaj, ako si kao i ja i imaš život, posao, ženu, djecu, prijatelje, voliš gledati filmove i ići malo vani u prirodu, baviš se sportom, pa kad ti misliš u sve to još i po ovome financijskom svijetu pohvatati konce? Nemoj špekulirat, nemoj trgovat, radije uzmi malo, onoliko koliko možeš podnijeti i izgubit, stavi ga na Ledger ili bilo koji drugi hardware wallet i odi s partnerom na picu ili odigraj koju društvenu igru. A ova laprdanja po internetu od babi Vangi zgasi. I radije uloži to vrijeme u čitanje knjiga, jer ama baš svaka osoba na ovom svijetu koja je postigla zavidna bogatstva i status, da ih sad ne nabrajam, ali to su ti oni koji su na naslovnicama Forbes magazina. Kad su ih pitali što je u najvećoj mjeri pridonijelo njihovom uspjehu, popis od 10 stvari. U top 3 uvijek je bilo čitanje knjiga. Kao i uvijek, za vas sam odslušao, pa stoga i preporuka knjigu Currency Wars Jamesa Richardsa, koja će vam sigurno jednom kad je odslušate na Audible servisu, jer ako po prvi puta skidate knjigu s linka ispod, knjiga i servis će vam biti gratis. Kad pročitate, lakše ćete donijeti odluku o kupnji Bitcoina. E, a sad, ako ne razumijete ovo čemu pričam, ja jednostavno nemam vremena da vas idem uvjeravati. Čak što više, nemoj kupiti Bitcoin i niti za Boga miloga se nemoj započinjati zanimati za investiranje. Ostani lijepo siromašan i traži po YouTube ili gdje god već tražiš, TikToku, Snapchatu, one degenerike koje ti crtaju linije po čartevima, kako bi te odvukli na neku mjenjačnicu gdje ćete navesti na grijeh na koji smo se svi mi barem jednom dali navuć, jer na greškama se uči. Zašto ne bi i ti? Yo.
I ain't here for the money, I ain't here for the